Križevcima će se održati 13. izbor najuzornije hrvatske seoske žene. Branko Hrg, gradonačelnik Križevaca, poziva sve građane da dođu 20. listopada u 15 sati u dvoranu osnovne škole Ljudevita Modeca. Ovi danas su Križevci donijeli strategiju svog budućeg razvoja. U toj strategiji razvoja grada Križevaca stavili smo jednu našu viziju, jednu definiciju vizije. Ona bi glasila: Križevci, europska budućnost na križanju tradicionalnog i modernog, urbanog i ruralnog. Zašto započinjem s ovom rečenicom? Zato što su Križevci jedan predivan spoj grada koji ima pola stanovništva u seoskom području, a pola stanovništva u gradskom ozračju i okruženju. I upravo iz tog razloga je normalno da se u Križevcima evo ove godine održava i izbor najuzornije hrvatske seoske žene, na što smo mi jako ponosni, i naravno smo ponosni i na našu Moniku koja je nosila tu titulu godinu dana i koja će ju nositi naravno do kraja svog života, jer se više neće moći natjecati pa i neće moći ponoviti. Drago nam je da imamo opet i ovdje svoju kandidatkinju i drago mi je da ćemo ugostiti žene iz cijele Hrvatske na ovogodišnjem izboru najuzornije hrvatske seoske žene ove subote u Križevcima u sportskoj dvorani, i naravno da ćemo mi tom prilikom, kako to ide po statutima, otvoriti ne samo svoje podrume, ne samo svoje špajze, mi ćemo otvoriti svoja srca kako bi što bolje i što ljepše prihvatili naše gošće i gost u domu i ovdje kod nas, da se dosjeće, se zave, sjete u našu prigorsku križevačku toplinu. Sve skupa pozivam sve gledateljice, gledatelje da provjere kakva su ta naša srca, da li su ona otvorena, i da dođu ovdje u naš kraj, da zajedno s nama odaju počast i priznanje svim hrvatskim seoskim ženama u ženama koje će se natjecati. Obzirom da su one predstavnice svih žena u Hrvatskoj koje žive na selu, da su one predstavnice žena koje čuvaju hrvatsko ognjište, da su one predstavnice žena koje čuvaju tradiciju i hrvatsku obitelj. Natjecateljice će se predstaviti na štandovima na kojima će biti izloženi raznovrsni plodovi njihova rada. Monika Kemenović iz Dijankovca prošle godine izabrana za najuzorniju seosku ženu Hrvatske. Dragi gledatelji televizije TV Srce, kao najuzornija hrvatska seoska žena, najsrdačnije i najljepše vas pozdravljam. 20.10. u našem kraljevskom gradu Križevcima održava se 13. izbor najuzornije hrvatske seoske žene. Zbog titule koju sam ja ponijela, on se održava u našem gradu, u kojem vas ispred grada i svoje osobno ime lijepo pozivam. Dođite, pogledajte tu raskoš ljepote Hrvatske koja se održala u seoskim domaćinstvima. Podržimo zajedno te žene koje nisu dale zaboravu kulturu i tradiciju i baštinu svojih krajeva. Budimo im podrška. Založimo se za njih u ova teška vremena hrvatskog sela i podržimo ih na ovom natjecanju. Dođite, svi ste nam dragi gosti, i lijepo vas pozdravljam i radujem se vašem dolasku. Odlazimo do Kalinovca. 13. naša natjecateljica Jasminka Miklić rođena je 26. listopada 1976. u Koprivnici. Živi sa suprugom, djecom Brunom, Borisom i Blankom te svojom majkom. Po zanimanju je knjigovotkinja i zaposlena je u autošatraku u Koprivnici. U slobodno vrijeme pomaže majci na gospodarstvu sa 7 hektara zemlje na kojem uzgaja 5 muznih krava, tovljenici, krmača, ovce, peradi, zečevi za obiteljske potrebe. Pomaže majci u vrtu i vinogradu, voli kuhati i peći kolače te sve što je vezano uz cvijeće. Želja joj je raditi na tkalačkom stanju te krajnji proizvod zaštititi kao autohtoni etno proizvod. Hobi joj je ručno graviranje na staklu. Jasminka je aktivna članica Kuda Grgur Karlovčan Kalinovac u folklornoj i dramskoj sekciji, čija je i pokretačica. Sudjeluje na različitim priredbama i manifestacijama. Djeluje humanitarno kao članica Župno Caritasa. Vijećnica je u Župnom vijeću, voditeljica crkvenih čitača i pjeva u crkvenom zboru Župe Svetog Luke u Kalinovcu. Članica je likovne udruge Kloštranska paleta, a također je članica Vijeća roditelja, gdje aktivno sudjeluje u programu suradnje Škola roditelji, a podržava i akcije za dobrobit djece i svoje općine. Jasminka, dobro vam večer, dobro nam došli. I odmah da vidimo tko će vama večeras postaviti pitanje. Gospođa Vesna Peršić-Kovač.
Gospođo Jasminka, vi imate jedan vrlo neobičan hobi, graviranje na staklu. Malo nam objasnite kako ste se odlučili time baviti i na koji način to radite. Dobar večer žiriju, dobar večer publici, mojim navijačima. Pa to sam slučajno, s obzirom da volim jako nekakve unikate. Kupovala sam časopis Unikat i tamo sam slučajno naišla na graviranje na staklu. To mi je onak bilo fascinantno. Otišla sam u najbliži dućan sa opremom ovom za... gdje ima elektro ovih bušilica, brusilica. Uzela sam jednu brusilicu. Ona mora biti dovoljno jaka, to je uspoređiva se sa zubarskom tehnikom. Kupila sam svedre i krenula s graviranjem. Svaki slobodan trenutak uspijem izgravirati čaše, flaše za, evo, i uredovno su moji pokloni, znači za svoje najbliže. Hvala vam lijepo, želimo vam puno uspjeha večeras. Idemo dalje. Odlazimo u Novigrad Podravski, a tamo nas čeka, odnosno došla je k nama Mirica Petras, rođena 12. lipnja 1952. u Gušću kraj Siska. Živi u obitelji sa suprugom i sinom Danielom, dok stariji sin Mario živi u Koprivnici. Baka je dvoje unučadi, radila je kao zubna asistentica, sada je u mirovini. Završila je poljoprivrednu školu, daktilografski i tečaj šivanja. Obitelj obrađuje okućnicu od dva jutra te vinograd i povrtnjak na kojem uzgajaju povrće za svoje potrebe i za raznovrsnu zimnicu. Mirica izrazljuje različite vrste ručnog rada, nespecifične za podravski kraj. Posebnost je ručni vez s motivima iz baštine Novigradskog kraja te iz hrvatske povijesti, što je inicirao njezin sin. Njeguje umijeće oblikovanja kruha, peciva i kolača, što je naučila od svoje bake. Hobio je slikanje različitim tehnikama, a najčešće uljem na staklu te vitrajom. Također oslikava različite ukrasne i uporabne predmete. Članica je Društva žena Novigrad, koje je i iniciralo njezinu kandidaturu za ovaj izbor. S društvom sudjeluje na različitim manifestacijama, Picoki jadi, podravskim motivima, danima travnjaka i drugim. Sudjeluje i u različitim humanitarnim akcijama, a posebno je posvećena udrugama s bolestima karcinoma. Članica je i pjevačkog zbora te likovne sekcije Likresa, koji djeluju u okviru Kuda Ivan Vitez Drnski, Novigrad. Pozdravimo Miricu Petras iz Novigrada. Dobro vam večer, dobro nam došli. Da vidimo. Verica Rupčić. Hvala. Lijepi pozdrav, gospođo Petras. Naravno, ja zahvaljujem vama kao i svima koje su danas ovdje s nama, što ste odlučile, evo, i što ste se kandidirale, što ste nam pokazale svu ovu raskoš, ljepotu, bogatstvo, a posebice ono što vi radite u svoje slobodno vrijeme. Pa bi moje pitanje išlo u smjeru da nam rečete što najviše volite, što, moje pitanje će biti od nekoliko dijelova sastavljeno, dakle, od toga što radite, a čuli smo i vidjeli da radite uistinu posebne ručne radove kakve se ne mogu vidjeti u ovom kraju. Isto tako slikate na staklu, oslikavate i predmete uporabne vrijednosti. Dakle, mene zanima što od toga vas najviše veseli, što vas najviše opušta i što zapravo najradije radite. Radim na platnu. Htjela sam prenijeti dio hrvatske povijesti. Izradila sam na jednom radu hrvatski pleter sa krstionicom kneza Višeslava. Na jednom sam izradila lik majke Ivana Meštrovića. Na jednom ima prikaz prilikom krunidbe hrvatskih kraljeva. Napravila sam i našu novigradsku kulu koja je danas simbol našeg mjesta. A dragi su mi i radovi iz kruha koje sam radila svojevremeno i to je bila jedna čitanka na kojoj sam isto napravila hrvatski pleter, krstionicu i od tijesta sam izradila slova od stoljeća sedmog tu Hrvati dišu, tako da su mi ti radovi najdraži. Hvala vam lijepo, a vaši radovi bi mogli biti i u sferi suvenira. Hvala.
Hvala gospođi Mirici, puno vam uspjeha večeras. Ove godine u Virju na drugom županijskom izboru najuspješnija je bila Đurđevčanka Nada Sedma, koja će na državnoj smotri predstavljati Koprivničko-križevačku županiju. Put naš ide dalje, put Đurđevca. Od tamo nam dolazi Nada Sedma, rođena 21. svibnja 1960. godine u Koprivnici. Živi u obitelji sa suprugom, kćeri Ivanom, svekrvom i svekrom, a ima i udatu kćer Martinu i dvoje unučadi koji puno vremena provode kod bake. Velika složna obitelj u kojoj se uspješno nadopunjuju četiri generacije i gdje se njeguje tradicija uvažavanja i poštivanja starijih. Nada je završila pčelarsku školu i tečaj informatike. Nositeljica je OPG-a na kojem se obrađuje 8 hektara zemlje zasijane tradicionalnim kulturama, livadama, kukuruzom i pšenicom. Obrađuje veliki vinograd, voćnjak, a s posebnim marom i povrtnjak u kojem Nada ekološki uzgaja povrće za obiteljski jelovnik. Bavi se pčelarstvom, ima 150 košnica i obožava pčele, koje su joj svojevrsni životni motiv. Radi različite proizvode od meda, specijalitet joj je sušeno voće u medu. Želja joj je stvoriti vlastiti brend proizvoda od meda, što je u ovom trenutku nemoguće zbog birokratskih prepreka i prevelike cijene brendiranja. Izrađuje različite figurice od voska, a u slobodno vrijeme voli heklati, te izrađuje ručne našive i šlinga uporabne i ukrasne predmete. Vrlo je otvorena, komunikativna, druželjubljiva i svestrana žena koja svugdje pljeni pažnju. Članica je udruga žena Peski Đurđevac, koja je inicirala njezinu kandidaturu za drugi županijski izbor najuzornije seoske žene. Također je članica i pčelarske udruge Bagrem iz Đurđevca, s kojom sudjeluje na izložbama, sajmovima i manifestacijama diljem županije i šire. U okviru udruga djeluje i humanitarno i pomaže svima kojima je potrebna pomoć, a nositeljica je priznanja i zahvalnica za proizvodnju, proizvode i za svoj rad. Nada, dobra vam večer, dobro nam došli i odmah za početak rukicu u košaru, pa da i vi izvučete onoga ko će vama postaviti pitanje. Gospođa Monika Kemenović. Evo, Nada, dobro večer, a svima vama da vas obavijestim da je Nada moja školska kolegica, mi smo zajedno studirale pčelarstvo u Koprivnici. Evo i o čemu ćemo nas dvije drugom nego o pčelama. Ova godina je stvarno bila katastrofalna za pčele. Nado, kako su vaše pčelice i da li se može uopće reći da je bila medna godina? Da je bila medna, onak super, kak su bile unatrag par godina, nije, ali pčele su super, dobro, imaju meda, nismo vrcali lipu, tak da ih uzimimo na medu, a da ih ne hranimo šećerom, ako bude viška, to budemo zvrcali, Monika, vi to dobro znate, prije prve proljetne pčele, paše, da nam zimuju na medu, a inače sve je okej. Okay. Hvala. Baš mi je drago. Hvala. Svi su me podržali, nisam se nadala ovome, stvarno, ostala sam ono. Dok su pročitali, ostala sam totalno u šoku. Nikad ne bi rekla, ali podržavam ovo. Svaka čast na svemu, treba se znati za žene sa sela, jer žene na selu su, ma u biti sve su žene uzorne žene, sve su žene svojim muževima uzor, svojoj djeci uzor, svojem gradu uzor. Ja mislim da ću opravdati ovo, da ja ću i dalje nastojati, bit ću kakva sam i bila i do sad, eto. Što za vas kao seosku ženu znači to priznanje? Puno mi znači. Ipak, ja mislim da je ipak neko prepoznal moj rad, volja, imam stvarno volju za to. Uvijek sam bila takva, nikad mi nije nešto teško. Ako moram neke pomoći nekome odraditi nekaj, budem i dalje tak, puno mi znači. Ali da sam se nadala, ne. Nakon ocjenjivanja izložbenih štandova uslijedit će svečana povorka i vožnja kočijama ulicama Križevaca. U 17 sati počet će izbor, a najuzornija seoska žena Hrvatske i njene pratilje bit će proglašena u 20 sati. Za kraj je priređena svečana večera za uzvanike. U glazbenom dijelu programa nastupit će Mirko Švenda Žiga.